Vrtlog emocija, proširivanje proizvodnih kapaciteta i poštovanje rokova isporuke obilježili su protekle mjesece kandidatima projekta Startaj Hrvatska. Sada je na redu finale 3. sezone, jer saznaćemo koji je od 8 proizvoda hit proizvod 2022. Bilo je prekrasno zapravo, na kraju kad pogledamo, puno toga smo naučili, bliži se kraj i nadamo se najboljem. Ovaj projekat definitivno je testirao naše krajnje granice i bio je jako dobro mjerilo i pokazatelj gdje su nam zapravo naše stvarne mogućnosti, koliko zapravo možemo što sami, a koliko zapravo znači imati pravoga partnera. Financijski su riskirali, jedni su proširili proizvodne kapacitete za 50%, drugi su cijeli pogon prebacili u Zagreb prvi put, ali znali su dobro, tko ne riskira, ne profitira. Ko želi nešto uvijek će naći način i treba se boriti, gledati naprijed. Ovo je fenomenalna i ogromna prilika za sve ljude koji vjeruju da imaju dobru ideju i koji su spremni preuzeti rizik. A mislim da ima jako puno takvih u Hrvatskoj. U biti smo se naučili usuditi. Usuditi se kada znate da iza vas stoje oni koji će vas poduprijeti. Redizajn ambalaže proizvoda, savjeti oko deklaracije i pomoć vrhunskih stručnjaka samo su dio onoga što je poduzetnicima donio jedinstveni projekt Nove TV i Špara Hrvatska. Puno smo analiza napravili na proizvodu, znači što bi mi trebali u biti analizirati na našem proizvodu i što je važno kupcima za istaknut. I možda nekako najviše smo, što još uvijek učimo, je kakav je marketing, šta je sve potrebno za jedan proizvod koji dolazi. Ovaj život iza kamera, znači snimanja, ljudi, cijeli backup, cijela mašinerija koja stoji iza ovoga, stvarno mi je jako drago da sam to vidjela iz prve ruke. Njihovi proizvodi dospjeli su na police velikog trgovačkog lanca, a njih, male poduzetnike, projekt je promijenio kao osobe. I u poslovanju uvijek treba znati kad treba stati na loptu, malo se smiriti, udahnuti i krenuti dalje, jer jedino na taj način se svi mogući problemi i prepreke mogu rješavati. Shvatili smo da smo postali puno prodorniji, puno hrabriji i da nema te prepreke preko koje mi ne možemo proći. Iz svega ovoga želim zaista naučiti i želim još više vjerovati u sebe, u nas, u sve što možemo zapravo napraviti u trenutku nekako kad smo zajedno i kad gledamo prema naprijed. Jer ovo je za njih sve bila prilika da se pokažemo cijeli Hrvatskoj. Hit proizvod sezone 2022. je... Zato ove nedjelje u 16 sati ne propustite saznati tko je odnio titulu hit proizvoda 3. sezone, a danas od 18 sati u drugom Facebook live-u pridružite se našoj Miji Kovačić i kandidatima koji će otvoreno govoriti o iskustvu u projektu Startaj Hrvatska.